Hvala Isus i Marija. Sve vas skupa pozdravljam. Evo koliko me da nijela nazvali, crče mikrofon. Zato da ne treba ništa ne pričati. Pokušat ću nešto reći, mada su govornici za mene puno jači, puno snažni i oni će puno detaljnije pričati o ovome našem programu. Ono što mogu reći, da stvarajući ovu koaliciju, da mi je pred očima uvijek bila ta alternativa koju moram osigurati hrvatskom čovjeku. Nisam htio dopustiti da hrvatski čovjek u Bosni i Hercegovini, da Hrvati nemaju mogućnost izbora. Naša koalicija i ovi ljudi, to su heroji današnjice. Svi znate kakav strah vlada. Svi smo se mogli prodati i svi smo vas mogli prodati. Znači, nismo to napravili, napravili smo koaliciju pod nazvom Hrvatsko zajedništvo. I nitko nije očekivao ni vjerovao da ćemo je dići na ovu razinu. Ono što mogu reći, da je ova koalicija prilika i mogućnost hrvatskom narodu da ako želi mijenjati situaciju nabolje, da to sada može učiniti. Kada je u pitanju naša kandidatkinja, doktorica Dijana Zelenka, mogu reći da me oduševila svojom iskrenošću, svojom hrabrošću. I da nije iskrena i da nije hrabra, sigurno niti bi ja bio u njezinom društvu, a vjerujem i ona umom. Ono što mogu reći o doktorici je da je od početka bila s nama, da je bila branitelj. Ona je doktorica, ona je majka i možemo, ako hoćemo, svi da je učinimo i predsjednicom i kraljicom. Puta ovih dana toliko sam se naslušao da smo mi nekakvi platformaši, da ćemo izdati i tako dalje. Njihov medijski mehanizam puno jači od naše. I oni probaju i rad da smo mi izdajnici. Zar bi ja trebao nakon skoro 30 godina nešto pričati o sebi? Vojnik, političar, gospodarstvenik. Moja djela govore za mene. Zar bi gospodin Ilija Cvetanović, koji se nije, da se nije našao na mjestu gdje se našao, vjerovatno nikad ne bi došlo do ove koalicije i vjerovatno hrvatski narod ne bi imao mogućnost izbora. Gospodin Ilija Cvetanović nije izdajnik. On je slobodan čovjek. On je ono dijete koje je iščekivalo svoga tatu. Kad će doći zatvora? To je da su zatvorili oni koji nam danas žele reći ko je Hrvat, ko nije. Neće nama ni UDBA ni KOS određivati ko je Hrvat, ko nije. Ko je veći, ko je veći. Možda bi ovdje bila jedna zgoda, jedna priča o kraljevstvu kralja Aleksandra, jer bi jedan veliki bandit pljačkao, pravio probleme kralja Aleksandra. Jednoga dana kralj je to dodijelo, kaže on, uhvatite ga. I uhvatite ga, on je dovedio pred kralja, kaže njemu kralj, čujem da si veli bandit. Kaže on, mogu ja nešto reći? Kaže kralj, reci. Ja znam da će mi, zbog ovoga što ću ja sad reći, otići glava, ali ipak ću reći. Ti meni kažeš da sam ja bandit, a ti koji si srušio 13 kraljevstva nisi bandit. I danas nama banditi probaju nabiti kompleks. Da smo mi banditi. Mi nismo banditi, mi smo heroji, vi ste heroji. Vi ste heroji građanskih hrabrosti. Možda se naša povijest podudara sa Izraelskom. Sličan otpad se dešavao u Izraelu. Kada su velikaši prodali narod za malo čorbe, za vreću mekinja ili list strašnike. I tada jedan čovjek pod imenom Matija nije više, Matatija nije mogao gledati taj otpad više. I razvera haljine, obuče se u kosvijet, pozade svoje sinove. Kao što smo mi napravili s vama. Onda, kad su to čuli kraljeve sluge, stadoše ga nagovarati, pa nemoj tako, Matatija. Uđi u krug kraljevi prijatelja, dobijat ćeš poslove, morat ćeš ući u elektroprivredu. I nama su to govorili, vjerujte mi. Naša cijena je bila velika. Mogli smo vas prodati ko vreću mekinja. I Matatija, dok je ga uvjeravao, ovaj kraljev namjesnik, ko što i vas danas uvjeravaju ti kraljevi namjesnici, u taj čas neki da se dodvori tom kraljevom namjesniku dođe da žrtvuje.
ostaje njeno praca, vrijednosti. Kad to Matatija vidje, obuze ga pravedna služba i grijeh, skoči u taj čas zaklaj kraljeva namjesnika i ovoga izradnika. Naravno, koji je htio ostaviti od bat svoje vrijednosti. I Matatija je se odmaknuo. I on otrgnuo se, pobjegao u šumu, oslobodio Izraela. I kada je oslobodio Izrael bandita, oni koji nama govore i žele da su mi banditi, onda je pozvao svoje sinove, ko što mi pozivamo vas. A vi pozovite svoje prijatelje i kažu im, izložite svoje živote i živote svoje najmiliji za vrijednosti za ovaj narod. U tom će vam biti čast i zasluga. Ja vjerujem da smo mi to danas napravili i da mi to činimo. Hvala vam još jednom, jer hrabrost je rijetka rodina. I ona me gane i uvijek iznova jednostavno zadrži kad vidi da ipak nisu ubili duh u našeg čovjeka. Hvala vam još jednom. Kad je pitanje doktorica Zelenika, sam sam zaboravio jednu stvar reći, jer više ne mreš u tom moru laži i prevare, znati šta je istina, šta nije. Neprestao vam bio već sad do bošnjačke glasu. Međutim, prava istina je da je to jedina legalna elektivna kandidatinja koja će dobiti samo hrvatski glas. Dragan Čović, znamo, dobija srpski glas. Komšić dobija bošnjačke glas. I znamo šta je bilo. Imali su priliku ovaj dva puta u jednom. Nije išlo. Ja i sad pozivam ovdje, znam da vode i domovili narod. Pomozite nam. Pomozite nam, dajete priliku i našu kandidatu. Biće dobro hrvatskog naroda. Možda vama neće, a hrvatskog naroda dođe. Pozivaj, odustajte od svoje kandidature dok još ima vremena. Kasnije će biti kasno. Čelnici na udruge koji su srozali autoritet i ugled branitelja. Probudite se. Predstavljamo se više busa po kafanama, ko je veći, ko je manji Hrvat, dok sve bitke izgubišmo. Čas je došao. Probudite se, branite našu djecu. Nemojte braniti Nemine Diliju i ove ljude ovdje. Branite svoju djecu. Branimo se. Bunkeri sada, to su biračka mjesta. Želim dati jednu novost za ove izbore. Jednu informaciju, ne znam još ovdje. Niko ne znam. Svi znate da Kranjevci glasova hrvatski, da su nam do sad ukrali sve na biračkom mjestu. Sve što smo krvavo stekli, sinovi tame koji su prepredeni domišljati, sve su nam preko bezbroj manipulativnih tehnika i domišljatosti ukrali su nam vrijednosti. Tako da su ljudi koji ne mogu dobiti dva glasa u svom selu zauzeli stranačke i državne pozicije i odatle se sada bave s nama. Ja im sad dajem jednu informaciju, pripremili smo, ali mi smo se. U jedini županije osobno sam 310 probranih momaka angažirao biračke odbore, a dio će biti vani. I kažem, ko ovaj put pokuša ukrasti glas hrvatskom čovjeku, bit će fizički spriječen i kaže na licu mjesta. Odmah. Ne sutra, ne godine. Jer to je naš budžet na kada se plan našo biti našom vrijednosti. Jer niko neće više ukrasti glas hrvatskom čovjeku. Na kraju, pozivam vas sve da izađete na izbore. Ovu priliku i mogućnost koju mi imamo, naši stari na Bleiburgu nisu imali. Znači, izađite na izbore. Ako je vama dobro, ako smatrate da je dobro, birajte iste ljude, iste kadrove, isti mentalni sklop. Birajte jednoumlje i sigurno ćemo svi završiti u Frankfurtu na Majni. Ako vam nije dobro, evo tu su ljudi. Nema drugih doli nas. Evo, ovakvi smo kakvi jesu sa bezbroj mana, ali nema drugih u ligu doli nas. Onda izaberite nas. Birajte promjene. Samo vas volim, šta god odlučite, napravite to u slobodi. Ne bojite se onih kod koji će sutra ostati samo prah i sjećanje. Ali itekako se bojite biti neprijatelji Božiji i izdajice svoga hrvatskog naroda. Bog vas blagoslovio, živite.